Evo, u tijeku su dvije kampanje za Europski parlament, ali i za lokalne izbore, pa krenimo redom. Nakon višegodišnje političke i medijske euforije i opijenosti europskim temama, sada se čini da nekako interes za Europskim parlamentom i izborima nekako sve manje rast, odnosno sve više pada. Zašto je to tako i kakvim rezultatima se nadate od europskih izbora što se tiče HDZ-ovih kandidata i lista? Pa gledajte, ovaj pregovori s Europskom unijom su trajali jako dugo. Dakle, na neki način sam i svjedokom dijela tih pregovora, to je trajalo 6 godina, bilo je, rekao bih, iscrpljuće, vrlo često i teško. Došli smo na kraj, zahvaljujući upravo vladi Hrvatske demokratske zajednice koja je završila te pregovore. Možda su ljudi zasićeni tih tema i negdje zbog te zasićenosti se zapravo ne vidi bit stvari, a da je zapravo ulazak u Europsku uniju jedan povijesni događaj za Hrvatsku. Prema tome, evo, u tome vidim male probleme. Ali naravno, kad uđemo u Europsku uniju, pa kad krenu i naši gospodarstveni, rekao bih, tokovi na jedan drugi način, naravno ne uz ovu vladu, jer oni mislim da nisu kadri promijeniti ništa na bolje što se tiče gospodarstva, mislim da će se ljudi polako privikavati na tu činjenicu ulaska u Europsku uniju i da na činjenicu da nam Europska unija može donijeti samo dobrih stvari. Ja? Kako mu ocjenjujete predkampanju za lokalne izbore? Kakva je trenutno pozicija HDZ-a u velikim hrvatskim gradovima kao što su Dubrovnik, Zadar, Šibenik, Zagreb, Osijek, Rijeka? Hoće li HDZ zadržati poziciju u tim gradovima? Da. Hoće li dobiti izbore onima kojima do sada nije? Da, u nekim gradovima u kojim do sada nismo imali vlast, sigurno ćemo osvojiti vlast. Jer naprosto pratimo zbivanja, pratimo trendove i ide jako dobro. Mislim da dobro stojimo u Splitu, Šibeniku, Dubrovniku, Vukovaru. U Zagrebu se dižemo. Gledajte, u Zagrebu se doista dižemo, trendovi su pozitivni i ja sam optimist. Mislim da će imati dobre rezultate. Kako vam ocjenjujete predizbornu kampanju što se tiče Splita i Splitsko-dalmatinske županije, točno gospodina Maniševića i Ževrnje? Pa mislim da imamo najbolje kandidate. Doista najbolje kandidate i da se ovi ostali kandidati uz dužno poštovanje ne mogu mjeriti s našim kandidatima. S jedne strane imate kandidata za župana, gospodina Ževrnje, koji je jedan iskusni gospodarstvenik, koji je, rekao bih, od livade napravio tvornicu novca. Jel? Mislim da će građani prepoznati njegovu inventivnost, operativnost i vrlo konkretan izričaj u svom radu. A kandidat za gradonačelnika je jedan izuzetan gospodin, pravi Splićanin, vrlo živopisan, vrlo uspješan i mislim da se drugi ne mogu baš puno uspoređivati s njima. Hoće li HDZ dobiti izbore u Splitu? Ja sam uvjeren da da. Što se tiče Splitsko-dalmatinske županije, protiv kandidata gospodina Ževrnje, gospodina Don Ivana Grubišića, kratak komentar. Uz dužno poštovanje prema Don Ivanu Grubišiću, mislim da se ne može mjeriti s našim kandidatom. Naš kandidat je dokazan u konkretnom radu, u otvaranju radnih mjesta. To je ono što fali Hrvatskoj. Mislim da taj model Dugopolja, on treba i znači primijeni za čitavu županiju. To je jako bitno. Don Grubišić ne zna što može ponuditi osim svoje lijepe i utješne riječi kao svećenik. Kako komentirate veliki broj nezavisnih lista i kandidata? Kakva je poruka birača po tom pitanju? Možda su se zasitili stranaka, što mislite? Je, slažem se da postoji u izuzetnom dijelu zasićenje ovim tradicionalnim velikim strankama, ali to je zbog toga što su te stranke, rekao bih, i loše radile. Jednom dijelu nepošteno. I to je ono što ja stalno ponavljam za Hrvatsku demokratsku zajednicu, da je prošla katarza. Međutim, građani moraju znati da ovaj HDZ ipak jedan drugačiji HDZ i građani i ljudi nam se već vraćaju, znate, a vidjet ćete tek sljedeće godine. Jeste li uspjeli okupiti političku desnicu? Ovo dio kritičara je mišljenja da HDZ ne pridaje dovoljno pažnje biračima centra. Zašto je tako, ako je uopće tako? Nije tako. Naprosto se s time ne slažem. Mi smo stranka desnog centra, narodnjačka stranka. Oko sebe okupljamo domoljubne, državotvorne stranke, a nikako ekstremnu desnicu. Prema tome, mi smo narodnjačka stranka, onakve demokršćanske orijentacije, onakve kakve jesu u Europi. Danas u Europi vladaju upravo takve narodnjačke stranke. Kako ocjenjujete trenutnu gospodarsku situaciju? Hoće li na rezultate europskih i lokalnih izbora značajno utjecati loša ekonomska situacija, nezaposlenost, porezi, ali i prije svega odlasci mladih iz Hrvatske? Može vaš... Apsolutno ogroman problem. Prošle godine 15.000 mladih ljudi otišlo i selilo iz Hrvatske, to mladih, educiranih, školovanih ljudi. To je problem ove vlade koja nije uspjela, dakle, niti jednom svom mjerom potaknuti gospodarstvo. Dapače, jedino u čemu su uspješni, to je nametanje novih poreza koji
moram reći tu riječ, pljačkaju dalje naše građane. Oni od našeg građana rade strukturu koja je nesposobna trošiti jer naprosto nema potrošački potencijal. Prema tome, ti porezi su doista jedna velika opasnost za hrvatsko gospodarstvo, zapravo već su odradili sve negativne efekte. Evo i za sam kraj, porez na nekretnine, Dane, vaše mišljenje, ako da, zašto, ako ne, opet zašto? Apsolutno ne, apsolutno ne. Gledajte, to je onaj vrhunac cinizma gdje se ide oporezovati ljude koji su baštili nešto svojih djedova, otaca, koji imaju negdje nekakvu kućicu, konobicu, pa će ići na to plaćati ovaj porez. Nama je u tradiciji i u duhu na neki način, naši ljudi nemaju gotovinu, nego ulažu u nekretnine i onda to rade, pa da rekao bih, nekoliko desetaka godina. I sad će se na to ići nabijati nekakvi porezi koji su pljačkaški porezi.